moguće. Pa onda oni imaju sve manje vremena da love, sve manje vremena za njihova druženja i tako dalje. Recimo problem dalje konkretno je za ove kornjačice koje recimo ima mnogo glava tih želvi koje obitavaju inače u Jadranu, ali se lijegu na obalama Sredozemlja na jugu, recimo tamo Izrael, Sjeverna Afrika i tako dalje. I kada se izlijegu iz jajeta, konjače su odmah same se moraju dočepati mora. I to rade na taj način da gledaju odsjaj od mjeseca na moru, na morskim valovima. Međutim, zezne ih lampa, odnosno rasvjeta koja im se nalazi iza leđa na cesti. I onda idu u krivom smjeru, je ta rasvjeta jača i završavaju pod kotačima. Tako da recimo, već to je već poznati efekt, pa onda imamo studente razne koji pomažu u vrijeme lijeganja kornjača, pa da ih skupljaju i odvoze u more. A onda također ima već i puno rasvjeta koje se prodaju kao kornjača friendly, koje su recimo onako niska je rasvjeta, pa tako da ne smeta, da se ne vidi direktno sa plaže, jel? Ali to je znatno veliki problem. Onda imamo nesrazmjer, recimo, evo dole desno jedan lukavi pauk koji zna gdje mu dolazi ovoga klopa, pa si je napravio tu mrežu, jel? I to naravno sigurno ste vidjeli oko umjetne rasvjete, koliko ima moljaca, kukaca i tako dalje. Samo na taj način pauci profitiraju, ali ne mogu ih baš sve pojesti. Pa je došlo do slučajeva gdje se skupljaju i ose i onda mu kraduju hranu i onda imamo najezde osa, najezde komaraca tamo gdje ih ne bi trebalo biti. Najveći utjecaj zapravo je na ptice, koje, naročito ptice selice. One prolaze, njihovi migracijski putevi su često iznad velikih gradova. Mislim, velike gradove ne moramo izbjeći. Ali kad ulete u tako jednu svjetlosnu kuglu, ili na primjer ovaj snop lijevo, to je od one Tribute in Lights od blizanaca u New Yorku. I ove crtice koje vidite unutra su zapravo sve tragovi koji su ptice ostavile. Znači, bile su zabljesnute tom rasvjetom koja ih je privukla, uletile su taj snop i kasnije se boje izaći u mrak. Nemaju se na šta orijentirati, ostaju unutra i vrte se dok ne padnu iscrpljeno na pod, gdje ih onda rješavaju mačke, rakuni ili tako dalje. Recimo u Americi baš je to jako veliki problem, Kanada i pa i ti dijelovi oko New Yorka, gdje imamo puno sudara ptica s onim staklenim neboderima. Znači, ptice se zalijeću i umiru. Godišnje se pretpostavlja negdje oko 100 milijuna ptica da pogine na taj način. Pa onda, evo recimo na ovome plakatu od Toronta imamo kako se poziv građanima da za vrijeme migracije ptica gase rasvjetu ili stavljaju zastore tako da ne blješti van, pa onda i veliki neboderi su već počeli gasiti u to doba rasvjetu i tako. Znači, veliki je problem i desno imamo fotografiju, mislim da je ta bila u National Geographicu čak izašla, gdje studenti broje uginule ptice koje su skupili oko nebodera i vidi se da ih ima razno raznih vrsta. Bilo je toga i kod nas isto. Oko Zagrepčanke su, jedan profesor je bio jedan put našao, ne znam, jedno 20-ak mrtvih ptica, mislim da su bile liske ili tako neka vrsta, ali to je bilo kratko samo istraživanje. No u svakom slučaju, to je i kod nas veliki problem. Recimo, imamo u blizini Zagreba i Jastrebarskog crnu mlaku, koja je jedan vrlo važan ornitološki rezervat. Jel? Pa onda, a to je na, znači, 20-30 km od Zagreba. A budući da ovoga ptice, za razliku od ljudi, ne mogu staviti ovak naočale ili spustiti rolete, onda je zato važno da tu rasvjetu zadržimo tamo gdje treba biti. Znači, da ne svijetli okolo. Kao ova desna, recimo, lampa, koja, eto, imamo puno takvih loše kvalitete, pa onda se čak kukci mogu unutra uvući i onda imamo ovako jedne krasne prizore. Krijesnice, recimo, ova srednja fotografija je snimljena
Skinuo sam je sa Wikipedije, dobro. To je sa rijeke Mae Klong nešto. Tako, u Tajlandu, koja je postala jako popularna za turiste, zato jer za vrijeme parenja krijesnica imamo cijele obale su pune njihovih svjetla i između ostalog one inače ima puno vrsta krijesnica, kod nas nema takvih, ali ova vrsta trepće dva puta u sekundi i to sinhronizirano. I onda imamo cijelu obalu koja isto vremeno onako trepće. I onda se desilo da su došli fino turisti sa naravno svjetlima i sa čamcima i desetkovali su ih totalno, tako da ovoga, je tamo znatno veliki pad tih krijesnica. U Zagrebu ih praktički više nema. Sjećam se ko mali tu kod None u Splitu, u Zagrebačkoj ulici, kad sam dolazio, onda smo malo znali vidjeti ovoga, tamo malo sa strane u grmlju po neku krijesnicu, međutim zbog rasvjete više ih nažalost nema. Donja fotografija pokazuje, na primjer, koliko se, to je snimljeno, fotka je sa Ivanščice, čini mi se, prema Zagorju. Desno je osvjetljen Trakošćan i točno se vidi po snopovima koliko toga bježi u nebo, potpuno nepotrebno. I ova animacija pokazuje, recimo tamo su, sad je Trakošćan na lijevo, ovo je s neke malo drugačije pozicije, i tamo i u nekim drugim općinama su se zbog štednje odlučili na gašenje rasvjete nakon ponoći, što je zapravo dobro, jer zbilja, ako se cesta ne koristi, nije potrebno da bude cijelu noć osvjetljena, jer to je čisto bacanje energije. A evo, pogledajte samo kako se nebo zatamnjuje. Mislim, na stranu nebo, ali vidimo dolje, recimo, tu koliko je osvjetljen okoliš. A kada se ugasi, onda je fino mrak kako i treba biti, jel? Za noćne životinje i za prirodu. Obično kada kažemo, govorimo o umjetnoj rasvjeti i onda nas, kako bi rekao, glavešine uvjeravaju da je to sve za naše dobro, za našu sigurnost i tako dalje. Međutim, zapravo je situacija čak ponekad i obrnuta, jer s ove fotografije vidimo jednog lika koji je u nekakvoj garaži, čini mi se, ne znam, ono, pljačka nekakav auto, tak nešto je bilo. Snimila ga je sigurnosna kamera, međutim, ne može ga se identificirati zato jer je, dobro, u garaži, ok, ali opet potpuno nepotrebno stavljena rasvjeta i nisu ga uspjeli skužiti. Sam se prošetao ispred kamere, nikakav problem. Svoj posao je napravio, nikomu ništa ne može. Umjetna rasvjeta, odnosno, da, rasvjetljena cesta nam daje zapravo više nekakav osjećaj sigurnosti nego što daje stvarnu sigurnost. Jer kada imamo fino osvjetljenu cestu po noći, onda ono, fino se sve to vidi i vozimo znatno brže nego što bi vozili po mraku. Znači, umjesto, bez obzira sad na razna ograničenja, ali ako se vozi brže, između ostaloga su i veće posljedice u slučaju sudara. Zato je, recimo, možda se neki sjećaju, nekada je bilo ograničenja u gradu 60 km na sat, pa su smanjili na 50. Zašto? Zato što u slučajima kad se vozi 60 na sat, bilo je, ne znam, mislim da je bilo 7 mrtvih od 10, ako bi na pješaka naletio auto, sa 50 km na sat je 4 od 10. Jel? Znači, puno je veća razlika. I kad se mi osjećamo sigurni, vozimo brže i ovoga, posljedice su znatno tragičnije. Kod nas je, recimo, popularno osvjetljavati izlaze na ovim autoputevima i one, recimo, benzinske i odmarališta i tako dalje. Međutim, to je napravljeno jako, jako loše, jer kada po noći uletavamo u taj osvjetljeni dio, zjenice se vrlo brzo skupe i više nisu osjetljive na mrak, a onda odjedanput uletavamo u mrak. U tom trenutku nam treba nekoliko sekundi da uopće se snađemo, da vidimo šta se dešava i može se desiti, znači, nerijetko zapravo ta rasvjeta završava prije nego što je onaj trak s kojeg se
vozila uključuju u promet. Jel? Pa onda imamo često kamione kojima su od straga zamagljena, odnosno zaprljena svjetla, pa može biti i tragičnih posljedica, kao što je i bilo na slučajeva koje su mi jedan poznanik pričao. I također što se tiče općenito kriminaliteta, bile su napravljene nekakve istraživanja u Engleskoj i nije pokazana povezanost kriminaliteta sa umjetnom rasvjetom. Dakle, kad su ugasili rasvjetu, nije se povećao kriminalitet. Odnosno, znači, provale, razbojstva i tako dalje. Jer naime i kriminalcima treba ovoga svjetlo. Ne idu oni okolo sa onim noćnim naočalama za noćni vid. A recimo, ako imate, ne znam, susjeda za kojeg znate da je otišao negdje na godišnji odmor i onda skužite da se nekomu parkira u dvorište ili da se tamo pale svjetla, onda ćete bolje na taj način raditi na sigurnosti nego da je to cijelo vrijeme sve upaljeno, pa onda smo mirni i ne moramo niš paziti. Jel? To isto što se tiče plave svjetlosti, ali dobro, to sam već bio i rekao, znači u lošim uvjetima plava svjetlost se više raspršuje. To je ono odgovor na pitanje zašto je nebo plavo. Jel? Plava svjetlost se raspršuje u odnosu na crveni dio spektra, pa onda kad imamo maglu ili kišu ili takve nekakve uvjete, onda ove plave LED lampice nam zapravo više odmažu nego što nam pomažu. Međutim, tehnologija ledica trenutno nije dovoljno dobra da bi se mogla eliminirati ta plava rasvjeta, jer onda nisu toliko efikasne i štedljive kao što nam ih sad nude. Pa ovoga će se to pojaviti za možda, ne znam, 10 ili 15 godina će ta tehnologija sazrijeti da bude zaista ekološka. Evo primjer sigurnosti jedne, desno je ovako reflektor koji smo našli blizu Hrvatske Dubice koji osvjetljava jednu crkvu, međutim nalazi se odmah pokraj ceste, s lijeve strane je cesta i jako, jako blješti ljudima, odnosno vozačima u oči. Nezgodno je što se pokraj toga nalazi autobusna stanica. Tako da se može desiti da, ne znam, djeca nakon mise se zaigraju i izlete ovoga na cestu, a da ih uopće vozači ne vide. Pa smo onda to na ovaj način pokazali. Znači, tu desno se gotovo uopće ne vidi ova osoba koja sam ja, ali dobro. Sad još jedna stvar, to je ovako više onako, estetski problem, je da se noćni vidici zapravo sa pretjeranom rasvjetom uništavaju. Evo dolje imamo primjer klasični kako se to radi kod nas, kako se osvjetljava arhitektura, a to je stavi dolje reflektor, šibni ga u zrak i nema veze, samo da blješti što više. Jel? I onda imamo ovako nekakvu fotografiju, dođe nekakav stranac sa mobitelom, pa onda to klikne i onda se vrati doma i onda ili stavi na face i onda ne znamo je li to raketa ili je do ovoga crkva ili je džamija ili šta bi to već trebalo biti uopće. Gore isto tako imamo pretjerano osvjetljene šetnice uz more koje su, pa ne znam, evo po mom mišljenju bi bilo puno bolje za turizam da to bude nekako diskretnije osvjetljeno, da turisti mogu šetnjom uz more uživati u toj nekakvoj romantici i u zvjezdanom nebu između ostaloga, nego da im ovako to sve blješti, jer na nekim dijelovima su postavljena rasvjeta na taj način odozdola, tako da ono, krivi korak i možete pasti u more eventualno. Kao što je to napravljeno evo u Zadru. Ovo desno je moj mali prijatelj koji prije par mjeseci smo bili šetnjom u Zadru i on je skužio čem služi ta rasvjeta. Za igru, da se pravimo demonima i čudovištima. Jer zapravo rasvjeta koja dolazi od ozdola je demonska. Kad imate, znate, svi iz filmova, iz kazališta, ovoga, kad dođe nekakva opaki stvor ili nekakav, ne znam, negativni lik, onda je osvjetljen uvijek od ozdola. A evo, to je sad imamo uz zadarske zidine. Ovako, na primjer, jel?
I naravno i crkve isto, pogotovo ne, ima par zgodnih fotografija gdje su ovoga, oni sveci kad su odozdolo ovoga, osvjetljeni, onda ti se čini da ne znam sad kojeg se tu ovoga, božanstva štuje. Jel? I došli smo do ovoga ekstrema, ovo je snimljeno sada u 7. mjesecu, Lošinj, Uvala Čikat, hotel Bellevue koji je napravio jedan naš poznati projektant rasvjete, dobitnik razno raznih međunarodnih nagrada, ali to je napravljeno na taj način da je evo, ispod svakog stabla po ne znam koliko rasvjetnih tijela koje odozdola šibaju prema gore i vidite ove sve snopove. Ja mislim, ne znam da li uopće ima jedna lampa koja je usmjerena prema dolje. Zašto? Zašto se to dešava ako imamo zakon o svjetlosnom onečišćenju? Pa nije definirano način na koji treba rasvjetljavati. Dakle, u zakonu se definira što je svjetlosno onečišćenje i da treba štititi i bla bla, ali kako treba zapravo postaviti rasvjetu, toga nema. Ovo je zbilja ekstremno, čak recimo u šetnici su opet, znači uz more su postavljeni oni krugle lampe dolje, međutim tolikog intenziteta da su čak tražili ovoga susjedi koji se tamo šetaju da se to smanji, jer tamo je zbilja to toliko zabljesne da, ovoga, da ne vidite gdje je rub i stvarno se netko može tamo ozlijediti. Nažalost, gospodin projektant koji je to radio je na prijavu o svjetlosnom onečišćenju se počeo prijetiti tužbama i tako dalje. Međutim, uz ovo plavo svjetlost mislim da je svima jasno koliko to štetu radi. Za primjer, kako to izgleda, evo jedne fotografije koje sam napravio isto tada. Dolje desno se vidi, znači ova mala žučka sa svjetlost je Veli Lošinj, ova malo veća je Mali Lošinj, ovo desno plavo je Čikat. Znači ta jedna uvala radi svjetlosno onečišćenje više nego cijeli Mali Lošinj. Iz Malog Lošinja se više ne vidi Mliječni put i to je jako super turističko mjesto. Međutim, evo, pogledajte da još uvijek se može malo odmaknuti sa strane i imati prekrasan pogled na Mliječni put. Koji bi se također mogao iskoristiti za turizam. Jer imamo recimo ne znam, La Palmu koja živi od turizma, Chile, pa onda oni teleskopi tamo, Južna Afrika, Australija i tako dalje. Jel? A mi smo, ja mislim, jedni od rijetkih u Europi gdje imamo još uvijek tako tamno nebo za takav tip turizma i trebali bi se na tome time ponositi. Konkretno kako izgleda u 20 godina, evo, ko da neko stisnuo gumbić i upalio rasvjetu u cijeloj Europi. Dakle, doslovno, ovo je kombinacija satelitskih snimki koje sve mogu se pronaći na internetu. Inače, ove informacije, ako vas zanima malo detaljnije proučiti, možete sve naći na web stranicama ekorasvjeta.net. Tamo ima i nekakvih istraživanja koje su radili učenici iz Zagreba i tako dalje. Pa o utjecaju, na primjer, rasvjete na kvalitetu sna, pa možda će vam biti zanimljivo. Ali evo, ovdje doslovno se vidi što se desilo u Europi u 20 godina. Op, klik. I u nekakvim postocima, odnosno brojkama, imamo znači rast svjetlosnog onečišćenja. Desno gore po redu su poredane znači, države u kojima je najveći rast svjetlosnog onečišćenja i kao što vidimo Hrvatska je na vrhu. Znači, mi kao, pa ne znam da smo baš tako jako bogati da se možemo razbacivati s tim s tom rasvjetom, ali evo jedni smo od najgorih po tom pitanju. Ova donja fotografija, ta skica nam pokazuje crveno gdje je rast svjetlosnog onečišćenja, ali ima i plavoga gdje se smanjeno svjetlosno onečišćenje. Zanimljivo je recimo imamo zemlje Beneluxa koje su smanjile rasvjetu i recimo čak i Engleska. Jel? London ima smanjenje rasvjete. Italija, iako ima jedan od najvećih porasta svjetlosnog onečišćenja,
Ovo se radi o vrijednostima zapravo između 95. i 2000. 2005. i 2010. Međutim, u razdoblju od 2005. do 2010. Italijani su donijeli regionalne zakone o svjetlosnom onečišćenju i od tada im stagnira rast svjetlosnog onečišćenja. Znači, oni po zakonu, recimo, u nekim njihovim županijama ne smiju imati uopće svjetlost koja ide iznad horizonta i po zakonu ne smiju, recimo, ne smije se trošiti više električne energije na rasvjetu nego kad je donesen zakon. Konkretno, od 2009. oni su rekli da potrošnja može narasti samo za 1%. Dakle, ako hoćeš staviti nekakvu novu rasvjetu, onda, brate, promijeni onu staru, recimo, u nekakvu efikasnu. Jel? Tako se to radi u pametnim državama. Kod nas nema veze, mi imamo zambacanje love, pa evo kako to izgleda u Jastrebarskom. To sam fotografirao sa Japetića, znači 2006. i 2012. Sve je fotografirano poslije ponoći. To je skladište Lidla, koje zbilja, ne znam, i izlazak s autoputa, znači ovi 4 reflektora, koja su dodatno podebljena i još je ovo skladište osvjetljeno po noći, tako da, ne znam, vjerojatno radnici tamo vole igrati nogomet u jedan sat, pa onda zato i mora biti takva rasvjeta. Napominjem da je ovo snimljeno sa Japetića koji je visina je skoro 900 metara i na udaljenosti je ovo otprilike 10 km. I vidimo da na toj udaljenosti direktno rasvjeta tuče u objektiv fotoaparata. I recimo evo dolje na cesti se dešava da još jedan red se postavio, pa čak i ekološke rasvjete, ali su je zeznuli jer su je stavili pod kutem. I kada tako neprimjereno osvjetlimo samo makar jednu cesticu, pogledajte kako je zapravo koliko daleko seže ta rasvjeta i osvjetljava cijelo ovo polje sa strane i time narušava ekosustav. A pogledajte također kako su osvjetljene fasade kuća. Jako dobro sad, evo sad, fino sve. Pa ako oni ne znaju da treba spustiti rolete, onda će moći kasnije, čak kasnije će možda imati problema, no nažalost tu poljski miševi i ptice ne mogu spuštati te rolete, pa onda im je šteta puno veća. Evo, još jedna fotografija centra Jastrebarskoga u roku 6 godina. Znači, ovako odokativno svjetlosno onečišćenje se za duplo pojačalo, s time da u tom istom razdoblju nemamo duplo veći broj stanovnika u Jastrebarskom. Što je interesantno, nije se čak niti toliko puno povećala potrošnja električne energije na rasvjetu zbog novih tehnologija i efikasnijih izvora svjetlosti i ovih starih žarulja koje su promijenjene. Evo, otkud sam fotografirao. Znači, tamo je ovoga Jastrebarsko, odnosno Japetić, i lijevo je Jastrebarsko. Tako da je dovoljno na toj udaljenosti da se samo za 5 stupnjeva bude podignuta ovoga rasvjetno tijelo i osvjetlit će vrh ovoga planine sa strane. Jel? Tako da, recimo, ne znam, park prirode Medvednica je potpuno osvjetljen od strane Zagreba. Evo još jedan primjer. Klik. Evo. Znači, zbilja jako, jako veliki rast svjetlosnog onečišćenja, iako je Jastrebarsko uvelo program zamjene stare rasvjete sa novim ekološkim kakti rasvjetnim tijelima, no vidi se da ako se to zaista ne pazi, da se može jako sfušati. Primjer na Milanu, nakon stavljanja LED rasvjete, u centar, evo dolje, je potpuno plavi i vidi se da je intenzitet toliki da je svjetlosno onečišćenje dvostruko veće nego prije. Ovo su isto fotografije sa svemirske stanice. Desno gore je graf, znači problematika što se tiče LED rasvjete. Svaka LED rasvjeta, bez obzira čak i ako je ona, kao što je ovaj crvena linija pokazuje, koja je tople boje svjetlosti, isto tako ima u plavom dijelu emisiju koja nam smeta. Na desno dolje evo primjer kako to izgleda nakon zamjene. Ovo je Mesnička ulica u Zagrebu, meni jedna od najljepših definitivno zagrebačkih ulica koja vodi do gornjeg grada i nakon postavljanja ove rasvjete meni to djeluje, mislim, zbilja jako hladna svjetlost koja je neprimjerena staroj jezgri po meni. Da ne spominjemo ove lampice sa strane, koje su krenule
prvo trepereće onako, i to je toliko treperilo da je izgledalo ko sletna pista za vanzemaljce. A koštale su 250.000 kuna te lampice. I onda je Bandić došao otvoriti tamo ulicu i tako je bio sretan što to svijetli ko božićno drvce. Onda smo malo počeli vikat na njega, pa mu se nije svidjelo. Pa joj, nemojte, nemojte. I onda nas je poslušao i stavio je nove svjetleće lampice, ali koje ne trepere. Tako da smo si malo medveđu uslugu napravili, pa smo potrošili. Znači, on nas je poslušao i onda smo mu dali još 250.000 kuna da nam zamijeni lampice s novima. Evo, super, bravo, Milane. Lukav je on, nema šta. Opet, evo, nekakva mjerenja smo radili. Ovo je u Velikoj Gorici rasitana Lidla. Kod duša, ajde, gasi se nakon 11 ili 12 sati, no svejedno, to je još uvijek par sati previše nakon zatvaranja trgovačkog centra da to blješti sa strane, jel? Evo imamo, znači, izmjerili smo... nisam mjerio tu... Dobro, možem? Mogu sad probati. Znači, izmjerena intenzitet svjetlosti od 100 luksa. To vam je otprilike više nego duplo od prosječnog dnevnog boravka. Jel? Možemo izmjeriti. Evo na brzinu ću skoknuti tu van, da vidimo koliko tamo se mjeri. Čisto za primjer. Dobro, dobro, hvala. Ali da dobijete... Da. Evo, tu kod ovoga fotelje je isto 100 luksa. Znači, mislim da za nekako parkiralište nije potrebno imati toliki intenzitet. Jer mislim da auto možemo primijetiti i boju i registraciju i na manjim vrijednostima. Evo, to je recimo desno je kod mene u kuhinji, malo na nekakvom šankiću koji kao imam. Pri 8 luksa bez problema moj iPhone je mogao fotografirati ovo, fino se može pročitati reklama i sve to. 30 luksa mi je u hodniku, a u Streljačkoj ulici ispod lampe, doduše to je maksimum, jel? Nije prosjek, ali maksimum je 125 luksa. Istovremeno, pokraj te lampe je nekakav salon za masažu i ovoga gospođa taman bila otvorila, onda sam rekao pa da, za usporedbu idem ja vidjeti, mislim za masažu, malo trebaju oni imati rasvjetu da se vidi kaj se radi, ne? Tamo sam kod njih izmjerio 110. Znači, jadni ljudi su se trudili to urediti, mogu samo fino ga izvući van ispod ovoga lampe i tam ga vani masirati i bilo bi super, šta? Evo kako, mislim, to je problem što nemamo to regulirano. Jer zašto ovo sve sad gnjavim sa tim ciframa je da vidite zapravo na koji način nas, pa neću sad uljepšavati, kradu. Stavlja se rasvjeta doslovno gdje ne treba. A mislim, to sve mi plaćamo od nekuda. Čvor kod Velike Gorice ima 320 lampi i godišnje troši 330.000 kuna na rasvjetu. Tamo nikog živog nema dok smo mi mjerili. Ovdje smo se desno fino sparkirali u pola sata kad smo radili mjerenja. Niko nije prošao. Bilo je, ne znam, jedan po noći, tak nešto. Opet, ispod je bilo 80 luksa. Udaljenost između lampi, recimo to su fore. Visina, ako je visina ovoga stupa rasjetnoga 1, udaljenost među njima je 3. te visine. U Italiji po zakonu ne smije biti manje od 1:3.75. Pouzdano znam, budući da mi se tata bavio pokojni sa prodajom elektromaterijala i tako dalje, da su u Marmontovoj ulici uvaljali 50% više rasvjete nego što je bilo uopće planirano. Tamo su ono načičkali da ono je strašno. Eto, tu su Marmontovu uništili s tom rasvjetom ko u mesničku svojim plavim svjetlima. Grozno. I fore da se na stup stave dvije žarulje od 250 vata, koje koštaju svaka pojedinačno 1650 kuna, a jedna od 400 košta 100 kuna više. Jel? Pa si opet neko nešto fino u džepić metnu. U Austriji sam bio u 5. mjesecu, išao sam nekako koncert fino, pa sam se vraćao po noći. Tam su to jednostavnije riješili. Nisu stavili rasvjetu.
Nema, na autoputu nema, nema na, na čvorovima, na petljama, na odmorištima nema rasvjete uopće. Koji je rezultat? Pa ono, bilo mi malo zeznuto uključiti se u ovoga promet tamo, 1-2 po noći, ili malo kasnije smo se vraćali na veze, ali ovoga, onda sam usporio, nisam uletao ono ko manijak na, na autoput, nego sam išao sporije. Vidio sam, između ostalog, bilo mi zgodno, farovi od drugih auta bi mi rekli da netko se približava, tako da je na taj način bilo sigurnije. E sad, ako na jednom ovom čvorištu mi uštedimo 330 tisuća kuna, pa zbrojimo mi to sa ovim svim ostalim, je li to su fini novci. Usporedba Zagreba i Berlina. Centar Zagreba, odnosno ova sa nebodera snimljena ilica, u kojoj samo na ovom dijelu voze tramvaj, i desno centar Berlina, gdje, kao što se vidi, ima na svakoj strani tri barem trake za vozila. Jel? Za usporedbu, ta dva grada, Zagreb po glavi godišnje troši otprilike 100 kWh za javnu rasvjetu, a dok Berlin ima trećinu te vrijednosti. Jel? Pa onda mislim da ako se oni ne razbacuju sa time, onda nema razloga da to radimo i mi. Pogotovo ako uzmemo u obzir da godišnje troškovi, to je nedavno rađeno istraživanje za jedan diplomski rad, isto ima na ekorasita.net, pa ko želi može pogledati detaljnije. Skoro milijardu kuna se troši na rasvjetu. Znači, to je taj ekonomski dio koji bi se mogao, znači, pa ne, neka se ne svede na trećinu, nego ako se za trećinu, već smo napravili puno toga. A na razini Europske unije je to izračunato da su 6,3 milijarde eura. Iako, da vidim. Da, evo, kad smo već kod kriterija, ušteda nije jedini kriterij. Naime, ove LED lampe su znatno efikasnije od natrijevih, ali tu imamo, znači, sve ovo nabrojano mora biti poštivano da bi imali zaista ekološku rasvjetu koja će nas štititi, to jest koja neće raditi takve probleme, jel? Jer, mislim, nije poanta ugasiti svjetla, nego imati kvalitetno osvjetljene površine i rasvjetu koja se ne rasipa u okoliš. Znači, ušteda svakako, ali mora biti zasjenjena, znači sa ravnim staklom. Kao što se vidi, ima i dekorativnih, krasnih ovih lampi koje su prigodne za stare jezgre gradske. Ne smije biti svjetliti iznad horizonta i također plavi spektar ne smije biti prisutan da bi imali zaista ekološku rasvjetu. I evo, sad se ja vraćam malo na astronomski dio. Opet usporedba s istog dijela neba koje je fotografirano sa Japetića. Znači, desno je otprilike kad smo još išli na Japetić gledati zvijezde, onda se fino vidio taj dio Mliječnog puta. I lijevo, kad sam 2012. fotografirao one panorame Jastrebarskog. Dakle, od tamo smo i otišli, upravo zato jer se pogoršalo nebo, pa onda sad promatramo sa Petrove gore. I evo, ovo je jedan projekt koji sam ja radio ovo ljeto, sa ciljem da se vidi da još uvijek imamo koliko toliko tamno nebo. Mislim, imamo zaista tamnih mjesta. Pa sam tako, evo, lijevo je fotografija sa Cresa, desno je sa Krka. Ovo je Vrbnik dolje, znači fotografije koje su jako, jako popularne vani, znači zbog čega i oni američki nacionalni parkovi imaju programe tijekom cijele noći za takve fotografe, da se vidi ta ljepota noćnog neba kao nešto na čemu bi također mogli profitirati. Jel? A izbilja samo otići u ovoga malo izvan grada, na ovako jedno tamno mjesto, je izbilja poseban doživljaj. Pogotovo kao lijevo tu na Cresu kad smo bili, kad su ovce blejale iz svakog kutka, nisi znao ko će te zaskočiti negdje od nekud, ali bilo je smiješno. Ovo je plaža, jedna super, super plaža do koje se mora čak blizu Metajne na Pagu. Tamo sam pješač jedno 20 minuta, pol sata, ali biti tamo po noći je skroz nerealno. Izgleda kao da si na nekom ono, drugom planetu, totalno. Ono, uz ove zvijezde i more i
To je bilo na malo. Ko vanzemaljci neki. Zbilja, uopće nisu ba, nego su oni pričaju nešto. To treba sam snimati, to je bilo ludnica. Evo i sad za kraj, ovo je isto ovak nekakav vanzemaljski ovoga doživljaj. Nažalost, devastirani spomenik na Petrovoj gori. I sad ono što naša udruga nastaje već par godina je da se Petrova gora proglasi parkom tamnog neba. Naime, Međunarodna udruga za tamno nebo, International Dark Sky Association, ima nekakve kao nazive, odnosno za parkove koji su zaštićeni sa ekološkom rasvjetom i tako nekim projektima zaštite tamnog neba, onda im dajete naziv Park tamnog neba. Pa evo, Petrova gora bi bila, mislim, osmi sada park tamnog neba u cijeloj Europi. Ostali su u Americi, Amerikanci su po tome ovoga puno bolji. Ali mislim da bi to znatno pridonijelo, pa možda i razvoju tog kraja, ali i razvoju astronomije, znanosti i tako dalje. Jer zbilja vidjeti ovako tamno i zvjezdano nebo je vrlo rijetko tko ostane ravnodušan nakon toga. Bez obzira da li se to radi o nekakvim astronomima, ali uvijek je to poticaj za bavljenje znanošću, jer astronomija je poticaj za sve druge znanosti koje ne moraju biti nužno nekakva fizika i matematika, ali sve prirodne znanosti se mogu iz astronomije na neki način i povezati sa astronomijom i izvući. A na kraju krajeva, to se odnosi čak i na umjetnost, jel? Sjetite se samo Van Gogha i onih njegovih zvjezdanih slikarija. Dakle, zbilja to zvjezdano nebo ostavlja na nama trag i trebali bih imati neka područja na koja bi se mogli vratiti, na koje bi mogli odvesti djecu da vide kako svemir zapravo izgleda. Jer mi na Zemlji jesmo zapravo na nekakvom kao zapravo velikom svemirskom brodu i ako gledate malo nekakve podatke, možda ne znate, ali recimo u odnosu na ostatak svemira trenutno se gibamo brzinom od 350 km u sekundi. Znači, sad mogu stati, bio bi u Zagrebu za sekundu i pol, na primjer. Bilo bolje nek s autom, ali zaista se nalazimo u jednom ovako svemirskom brodu. I to je u principu to. Znači, ako želite još informacija, na ekorasvjeta.net i recimo, što bi još mogli dodati, kako se možemo sami možda, na koji način djelovati protiv svjetlosnog onečišćenja? Pa upravo ovako, tim saznanjima na koji način nam to šteti, jel? Jer onda kada se bude nekakvi projekti blizu vas postavljanja rasvjete, možete onda reći, jer nije da ljudi koji stavljaju tu rasvjetu da to rade iz nekakve zlobe. Naravno, ok, ovi koji prodaju, želja im je prodati čim više. Ali oni koji postavljaju rasvjetu rade to iz najbolje namjere. Pa onda samo im treba ukazati na te probleme i zamoliti, gledajte, to ipak smeta našem zdravlju. Susjed ako ima reflektor nekakav koji je stavio iz sigurnosti, a tuče vama u prozore, onda zamolite da to malo nagne ili ugasi ili to napravite i sami. Eto. Dobro, ako ima pitanja kakvih možda, reci. Da. To su sve svjetlotehničari bili unutra. Svjetlotehničari i mene samo zanima na koje stanje sa tim pravilnikom i je li zakon, pravilnik koji imamo, uopće omogućuje da možemo djelovati od toga ili je to... Pravilnik srećom nije donešen.
Jer bio je pred donošenje, bilo je zadnje čitanje i mislim, doduše imali smo mi, bilo je par astronoma unutra, ali ili su vjerovali stručnjacima, jel? Znači onima koji prodaju i projektiraju rasvjetu, ili nisu možda adekvatno reagirali. Pa smo onda u zadnji čas pred ministarstvom je bio zadnji sastanak gdje je, nakon što smo malo proučili taj pravilnik, to je bilo doslovno prepisana evropska norma za rasvjetljavanje cesta, površina i tako dalje. Da je to donešeno, to bi bilo praktički legalizirano svjetlosno onečišćenje. Jer su bile, znači, bilo je dozvoljeno stavljati nagib od 15 stupnjeva. Bilo je dozvoljeno, na primjer, osvijetliti parkiralište sa ono, intenzitetom od, ne znam, 120 do 150 luksa. I to u nekoj zoni koja je kao zaštić, ono, tipa nacionalni park negdje, tako nešto. Jel? Bilo je bilo čak zakonom propisano da se, recimo, moraju koristiti jako plave ove rasvjeta. Znači, i to ako, znači, za prometnice je bilo do 5000 kelvina, što je jako plavo. Ovo plavo, ono plavo što sam pokazivao od Lidla je 4000, što je veći broj, to je plavije svjetlo. I plus da se na takvim prometnicama pješački prelaz mora biti označen sa 1000 do 1500 kelvina više, tako da bude kao razlika u boji, jel? Znači, to je bilo strašno nešto. Na taj način da je to donešeno, to bi bilo jako dobro za prodavače i projektante, ali mi bi ono izgubili tamno nebo skroz. To je ono strašno. Tako da, ali srećom iz ministarstva su imali sluha, pa su nas saslušali sve. Jest da su nas ovi prozvali talibanima i šta zna šta se ne. Ovoga, ali evo, nije donešen pravilnik uopće. Sad zakup iz pravilnika, što je najpunicijeno? Pa, nikakvog. Jer u zakonu se jedino definira ovoga, da se ne smiju koristiti svjetlosni topovi. I to je to. Koriste se. Koriste se, da. I onda ti napravimo, ali koristit će se dok neko ne napravi prijavu. I onda smo mi napravili prijavu i onda se čeka da prođe sezona, da se završi zrče i da se završi show u hotelu Bellevue i onda sad da neko izađe na teren i onda da vidi, jel? Mislim, to su te fore. A između ostalog tamo piše nekakve sankcije za loše postavljenu rasvjetu, ali rasvjetu koju definira pravilnika. Pravilnika nema, jel? Tako da ništa od toga zapravo, jel? Ali dobro, evo, nešto smo sada počeli, to sam, ali mogu i sad reći, jel? Kontaktirati sa nekim razumnim ljudima od projektanata, da probamo dogovoriti nešto što bi se zbilja moglo biti za zaštitu noćnog neba, a ne ove ludosti iste norme koje su prepisali zapravo u zakon. Jer recimo, norma je poštivana čak i ako se recimo u zakonu ili pravilniku odredi da se moraju koristiti samo minimalne vrijednosti, jel? Jer u normi ima nekakav raspon intenziteta rasvjete, jel? Pa to su napravili, čini mi se, baš u talijanskom zakonu. Znači, kad se nešto rasvjetljava, onda da se osvijetli, ali minimum je ujedno i maksimum koji se može, jel? Pa se to da na taj način riješiti. Odnosno, ako imamo, ne znam, ovaj nagib dozvoljeni 15 stupnjeva, norma je zadovoljena, i ako je ona 0 stupnjeva, mislim, i tako, evo. To se prijavlja, ako su ovi svjetlosni snopovi, to se prijavljuje inspekciji zaštite okoliša. I oni su dužni izaći na teren i objavijestiti te. Ako neko osvijeti vinograd, ne, zato jer to nije svjetlosni top. Nema pravilnika kako se ne. Da, samo svjetlosni top je tamo. Da, da. Crkva, to ništa. Vidiš, ne znam. A ne, onda, to kao svjetlosni top, ako više od ima neki postotak koji kao nije dozvoljen da tuče u nebo, jel? A onda ćete ovdje reći, ogledaj, veći postotak ti je usmjeren u crkvu, ne mislim. Uvijek, ono, muljaže su to, nažalost.
Drugi, recimo, postoji zakon, ali to je zakon o prometu, da se ne smije stavljati na cestu nešto što zablješćuje sudionike prometa. Ovoga, i čini mi se on iz Ustrina, znaš ono što je bila, ako se sjećaš. Znači imali su Ustrina... Ne znam šta, ja znam kad bi dolazio iz Zagreba po noći i negdje kod Pirovca, neovisno moj stav, ako ne sjeća zagađenje, meni je to stvarno smetalo. Da, da. Jer, tu će mi, jedan kilometar. Da, da. Ja kad vidim da mi smeta, entra 5 minuta dođem. Da, da, da. Sa 140. Točno, i automatski ti odvraća pažnju na to. Svijetle previše, onda malo... Ne, ne, ništa oko. Da, pa i to, da. To je, Točno, točno. Ima ih različitih... Ne, to se... Konfiguracija terena, ova neka kod Pirovca, to je... To se mora prijaviti. To se mora prijaviti, jer ako prijaviš ti, ne bude niko drugi. Kako prijaviti? Policiji to. To sam, znači, ono blještanje, ono, kod crkve, sam bio prijavio, izgasio sam. Ma, da. Dobri su, ne, dobri su što se tog tiče. Odmah su izašli na teren, na mail odgovaraju. Ja im ono, kažem di je, pošaljem fotku i kažu da, dobro, izašli smo na teren, rezultat je takav i takav. Tako da u dva slučaja koja sam prijavio su to sredili. Na autocesti? Ne na autocesti, nego tu di sam, kod ove crkve, to su ugasili i na cesti u Zagrebu prema Gorici kad se ide ima nekakva pumpa koja je ovak su stavili ono reflektor, metal, halogen i ono misli zbilja brutala, ne? I onda su ih upozorili i spustili su ga skroz. Inače ta rasvjeta, sad kad smo kod metal halogenih, ako je loša, ona emitira čak u UV dijelu spektra. Tako da može dobiti ono rak kože bez problema. Eto, super. Možda bi to neko treba reći ovim djelatnicima iz INE, da nije baš fora. Mjerili smo naime isto, ono kad smo mjerili u Velikoj Gorici, smo izmjerili UV da emitira. I to je ono, a ne znam koliko je bilo, 150 luksa, nešto brutalno, uglavnom. Kad smo išli kod parkova, tamo je nebo, šta je sa Lastovom? Pa za Lastovu se isto priča da bi bilo, da, ali ne znam kako to slabo nekako napreduje. Nemam baš nekih novosti. Trebalo biti se branje da je točano da svi... Da, ono, da. Oni su najveći izvor, sam da. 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 Normalno su se bunili kad moraju živjeti od nečeg. Ali ovoga, imam baš i fotografiju na ekorasvjeta.net. Poslao mi je čini mi se Moha da je bio ono, ovi Slovenci koji idu tamo. I čini mi se da su oni tamo stavili ekološku rasvjetu na mjestu baš, da su mijenjali. Što je super, ali kak će biti dalje? Bume vidjeli, ne? Pa, rekli bi definitivno, da. Jer je onako udaljeno i usred ničega i ovaj... Ali već, evo recimo, to je isto zanimljivo, već sa Lastova se na večer na fotografijama bez problema vidi svjetlosno onečišćenje od barija, koje zračne linije 180 km. Tako da je to onak zbilja globalni problem. Slovenija ima zakon o svjetlosnom onečišćenju, koji je super, ali... Da, nije pravi se pametni, nego šta, 10 km od granice je Zagreb. Kužiš, da. A, da. Zagreb. I kaos. Da. Ne, znači, Slovenija, Italija i čini mi se Češka imaju zakone koji su jako dobri. Ja mislim, ali prvi zakon u Europi. Može biti, da. A dobro, Italijani nemaju ono državni, nego oni to imaju po tamo županijama. Kod njih je recimo zanimljivo, jedna županija ima ono zabranu iznad 0% iznad horizonta, a ovi drugi imaju onak 2 ili 3%, jel? I onda imaš istog proizvođača koji nudi različite vrste lampi u jednoj i u drugoj, ne? I onda se pitaju kao pa šta ovo tu nudiš te koji ipak rade nekako svjetlosno onečišćenje? A čuj, da prodamo čim više i ovi će donijeti zakon onda koji će ograničiti to na nula, pa ćemo opet još jednu novu rundu mijenjanja, jel? To ti tako ide. Samo za profitom se ganjamo. Eto, ako nema više pitanja. Evo, još. O, pardon, da.
izbor rasvjetne je sveden praktički na dvije kategorije, halogenke i LED Pa imamo natrije još uvijek. Dobro, za uličnost. Da. Sva ostala rasvjeta je ovaj LED Da vidite, nabavite. Da. E sad, između ta dva te dvije varijante, znaš šta bi se odlučio, obzirom da nije prikazan aspekta halogena? Da, da. Drugo pitanje, ako se snima sa spremljivske stanice za građenje, onda imamo dijelove na koje ima svoje zonske rupe i kroz njih bi se trebalo vidjeti valjda bolje nego tamo gdje je rupa, recimo da nema atmosfere. Ima atmosfere. Ima atmosfere. Ima atmosfere. Ima atmosfere. Da. Ima atmosfere. Imate ogromnu ozonsku. Ja ne znam kako oni, to je prikazano. Nema, ovo zon je proziran, nema to, nema, nema to razlike. To ne utječe ništa? Ne, ne, ne. Prozirnost je jedna. A treće pitanje, kad se odnosi na život svih ljudi svijet koji mi razumijemo kao hranu, koji praktički se na zapadu ili kod nas danas proizvodi sa permanentno ispitanje 24 sata. Učići i proizvode kao što su jaje, da to bi to košao. E sad, tu mora biti neki negativni efekt, a komercijalni je pozitivni. Jasno da je komercijalni pozitivan, međutim, takve se farme rade obično u zatvorenome, pa onda ne utječu na svjetlosno onečišćenje vani. Utječu na kokoši, dobro, to je sad, da. Da, to je točno, to je točno. Da, pokazano je da biljke isto tijekom noći rastu kada imaju više svjetla i ta, odnosno, abnormalno, jel? De facto nemaju vremena doći sebi. Tako je, koriste svjetlost koju može, da, da. Radno djela i mi je negativno. Da, da. Dobro, ali opet to je, znači, komercijalno iskorištavanje je druga stvar. Znači, ako se to radi za komercijalno, ok, na stranu bilo kakva etika sad što se tiče životinjskog svijeta, kako to utječe na kokoš i tako dalje, to zbilja nema smisla da ulazimo u to, ali ono što je poanta da bilo kakva rasvjeta koja se stavlja da bude ograničena tamo gdje je potrebno, da se ne raspršuje vani u okoliš. Znači, ako imamo nekakvu farmu koja treba biti osvjetljena dobro, bilo kakvu, neka bude osvjetljena, ali da to svjetli samo prema dolje, a ne da ide na štetu svima drugima sa strane. Dođete na problem. Prošećete ulicom i vidite izbor butika. To je sjaj i praktički dobro da je osvjetljeno 30 metara lijevo i desno. Točno, točno. Da. Da, da, to je točno, da. Kroz samo izlog, jedan je jedini izlog problem, do njega je drugi put. Isti problem imate po stanovi. Ljudi kupuju, pa se tijelaju, tijelaju za radni stol, za ovo malo. To su sve redovice. Da, međutim... I kako se to riješiti? Ima omekate hrane, Što se tiče nekakvih reklama, to se također, recimo, u ovim zemljama koje imaju zakone, je to riješeno. Znači, koji maksimalni intenzitet smije biti uopće nekakva reklama ili nekakvi oni svjetleći displeji da bi bili ovoga, da ne bi bilo pretjerano svjetlosno onečišćenje. Znači, to je isto ograničeno znatno. Može se ograničiti također i vremenski, jel? Znači da ne gori cijelu noć, nego se gasi nakon nekog vremena. A što se tiče stanova i tako dalje, pa evo, pričamo na ovakav način, pa onda ako imate takvu nekakvu rasvjetu doma, spustite malo rolete da ne činite štetu drugima. Osim toga, takva rasvjeta ne gori cijelu noć u pravilu, jel? Znači, ljudi gase
svjetla za sobom, ne ostavljaju ih kao vani po ovoga javnu rasvjetu upaljenu cijelu noć, tako da se i time na neki način malo minimizira. Osim toga, obično, uglavnom je ta rasvjeta koju imamo kod kuće, uz iznimku onih malih stolnih, je gore na stropu. Jel? Pa na taj način je zasjenjena, pa imamo samo refleksiju od prozora van, nemamo ovoga direktno svjetlo koje ide i radi veliku štetu. Tako da to je manji, jedan jako manji dio problema. Najviše su, znači, osim javne rasvjete, su ta osvjetljenja skladišta, pogona po noći iz sigurnosti. A vidjeli ste na onim fotografijama koliko ta jedna samo, jedan taj reflektor radi štete više nego dvije ulice koje su tamo osvjetljene. Znači, to treba regulirati. Može, naravno. Recimo, na severnim dijelovima Nizozemske, u sred ljeta, sunce negdje osvjetljava. Šta vidljivo, šta ga vi vidite, šta dalje vješki, sve do negdje 10-11. Da. I ako tamo odete spavati, vi praktički prije jednog sata možete zaspati sa svim zavisama. Jer to prodire, to je onaj dio koji 6 mjeseci je bolje osvijete na 6 mjeseci. Da, da. E sad, tu ljudi žive stoljeći. Kako su oni prilagodili ili se uopće nisu prilagodili? Ima li neki pokazatelj? Pa, ali, da, pa ali imate tamo recimo čak recimo više slučajeva nekakvih nazovimo psihoza za vrijeme takvih dijelova tam u odnosu na ove umjerene krajeve, jel? Kao oni ljudi koji žive, znači kada im dođe ono totalni mrak pa su cijelo vrijeme u mraku, pa onda imamo više slučajeva depresije i takvih stvari. Znači, nisu se baš prilagodili, ali živa bića koja tamo žive, to su prirodni ciklusi i ona su evoluirala kroz milenije, tako da je to sasvim druga priča. Jel? Znači, ljudi se prilagođavaju kako znaju, ali da, ima problema tamo kod njih. A ovoga, isto recimo, bio je komentar kao, sad, ne znam, evo, pun mjesec djeluje kao svjetlosno onečišćenje. Tako je, točno. Točno. Izađite vani, kada je pun mjesec, možete bez problema čitati, hodati, ne treba vam rasvjeta uopće. I kako sad, ono, tu govorimo o svjetlosnom onečišćenju koje nam smeta, rasvjeta i tako dalje, a mjesec, šta s njim? Pa, opet govorimo o ciklusima, kao što je izmjena dana i noći, kao što je izmjena godišnjih doba, tako je izmjena i mjesečevih mjena. Pa onda se, i uz taj mjesec su sva živa bića i cijeli ekosustav se razvio tijekom tih milijardi godina, jel? Znači, to je nešto što je sasvim prirodno i što ne možemo uspoređivati sa ovim što smo mi odjedanput puf sad doveli tu rasvjetu koja šiba okolo. To me baš jedan kontakt na Facebooku komentirao kao, pa šta mislim, ta umjetna rasvjeta postoji već 150 godina, mogli su se ovi tu ptice malo prilagoditi, evoluirati. Nisam siguran baš sad. Eto, tako ljudi razmišljaju, jel? No dobro, vi ste pametniji, pa bar ćete biti u buduće. Dobro, hvala.